Lijep pozdrav, dobro jutro, evo pozdravljam vas solinske patke, pačići, patci koji u ovom Jadru pored mene uživaju kao što mi uživamo u pogledu na njih. Na početku naravno dobro vam jutro iz Solina, pomalo oblačno ali razmjerno toplo, rekao bih pravo jesensko jutro. Loše, odnosno zabrinjavajuće vijesti stižu kad je u pitanju skrb za zdravlje najmlađih u Splitu. Postoje najave prema kojima će pedijatrijska ambulanta na Mertojaku u vikendu koji slijedi dežurati posljednji put. Navodno, ugovorni liječnici to više neće raditi. To bi dovelo do problema za otprilike 150 najmlađih Splićana koji će u tom slučaju liječničku pomoć tijekom vikenda morati potražiti ili na hitnoj pomoći ili u splitskoj bolnici. Nadamo se kako će se mjerodavni sa liječnicima uspjeti ipak konačno dogovoriti. Ljepše vijesti kojima nastavljamo naše javljanje iz Solina jesu vezane za Split, za Marjan. Jedna kratka najava, dakle javna ustanova Park šuma Marjan organizira ovu nedjelju okupljanje ispred platoa zoološkog vrta na Marjanu. Okupljanje učenika koji su završili osnovnu školu prije 30 godina. Dakle, riječ je o generaciji koja je rođena 1970. ili 1971. godine. Pozvani su naravno oni i ne samo oni, njihovi nastavnici i svi oni ljudi koji žele uživati u glazbenom programu koji će ih vratiti u to vrijeme kad su bili osmaši. A iz Park šume Marjan najavljuju kako će školu čijih đaka i nekadašnjih i sadašnjih bude najviše nagraditi sa jednim zanimljivim, velikim, važnim poklonom. Biće to u pitanju računalo koje ostaje u vlasništvu škole. Znamo da je rana jesen i kraj ljeta najbolje vrijeme za one koji uživaju u jedrenju, pa ćemo evo kratko najaviti 10. šoltansku regatu krstaša u organizaciji jedriličarskog kluba Zenta. Njima je zapravo najviše pomogla organizacija ovogodišnje regate općina Šolta, a do sada je prijavljeno 60 krstaša sa više od 300 jedriličara. Jedri se dva dana, evo samo ćemo kazati kako je prva etapa jedrenja sa startom ispred Zente uz obalu do Stobreća i okretom oko Bove do Stomorske. A mi ćemo, poštovani gledatelji, nakon ovog našeg uključenja u Solinu, odletjeti brzinom munje do Kliškoga polja. Tamo ćemo pokušati saznati što su i kako pripremili za predstojeću biciklističku manifestaciju koja će se odvijati tijekom ovog vikenda ljudi iz općine Klis i tamošnjeg poduzetničkog centra, a do tada vas lijepo pozdravljamo.